الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu na neizmjernim blagodatima njegovim, hvala njemu koji nas je stvorio, hvala njemu koji nas je uputio i hvala njemu što nam daje snagu da pravimo one izbore sa kojima je prije svega on uzvišen i zadovoljen. Salavat i salam pečat svih poslanika Muhammedu, časnoj, plementoj porodci, vrlim ashabima. Allaha molimo u oči petka da nam dadne bereket u našim životima, da ono što nam je on dao koristimo samo na način kako je on zadovoljan. Kada posmatramo darove koje uzvišeni Allah Dželešanuhu daje svojim robovima, mi vidimo da se posebno ističe i možda nadilazi sve druge darove. Nakon dara života, dakle dara postojanja, upravo dar vjeri. Allah Dželešanuhu nam je dao vjeru i rijetko ko kaže iz dubine svoga srca hvala dragome gospodaru koji me uputio. I to je jedan kuranski ajet gdje bi trebali ga i učiti, ali i cijelim svojim bićem doživljavati. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا. Oni govore hvala Allahu koji nas je uputio ovim putem, pravim putem, putem vjere. Kada posmatramo dar vjere, on se manifestira u svim relacijama koje imamo. Manifestira se prije svega u odnosu koji imamo prema vremenu koje nam je gospodar dao, prema blagodatima koje nam je dao, prema relacijama koje imamo. I dar vjere je upravo ono što bih volio i za Ramazana, evo dok živimo i prve sedmice i dane mjeseca Ševala, nekako da sebe podsjetimo na sva ta lijepa stanja koja smo imali. Među najupečatljivijim u mome životu momentima kada sam počeo da razumijevam šta je taj dar vjere, jeste jedne prilike kada je osoba koja je primila islam, inače nije iz Bosne i Hercegovine, nego iz Mađarske, došla je ovdje i razgovarala je sa nama u jednoj od naših institucija i na kraju razgovora je žena, dakle, u potpunosti premjenjuje, pokrila se, obavlja namaz, živi onaj život punine vjere i onda možeš očekivati rezultat punine. Mi najčešće krivimo, jel, vjeru za neke izazove koje imamo. Zašto? Zato što uglavnom nismo je primijenili u cijelosti, pa onda se dešava da jednostavno nema te punine. Ona u punini živi vjeru. Kaže ona u jednom trenutku da govori o svome ocu i govori kako je bio dobar čovjek, kako je i činio dobro. I međutim, onda je tužnim pogledom pogledala u nas i kazala, ali znate, on nije izgovorio kelime i šahadet, on nije rekao nema Boga sem jednoga jedinoga, on nije posvjedočio tevhid. I onda su joj suze zasijale u očima i tada sam vidio koliko osoba koju gospodar uzvišeni počasti nakon što nije rođena u porodici gdje se pada na seđdu, gdje se nosi kelime i šahadet, gdje se doživljava Ramazan i sve ljepote Ramazan, kako ona cijeni blagodat koju Allah Dželešanuhu daje i koliko je ona tužna kada vidi da neko, posebno neko blizak, nije sa ovoga svijeta otišao i nije se gospodaru vratio kao vjernik. Možda je od razloga zašto nam je ovakvo stanje i zbog čega nekako ne osjećamo tu snagu koju su osjećale generacije muslimana koje su uistinu bile uspješne, bile poštovane pa i od svojih neprijatelja, je upravo taj jedan osjećaj, taj jedan pristup da mi imamo šta da damo. I da vjera koju nam je Allah Dželešanu dao, mi smo nekako vjeru potpuno zanemarili u smislu da je to jedan dar koji nije nama uzvišeni gospodar dao da škrtarimo sa njim. Nije nam dao da ga zatvorimo u sebi. Nije nam dao da ga monopoliziramo. Nego nam ga je dao da ga živimo, da osjetimo slast vjere, slast smisla, slast uravnoteženosti, slast, da kažemo, svih onih ispunjenosti koje čovjek može ostvariti na ovome svijetu. A onda da ima namjeru, da vjeru prenese, da o vjeri govori, da sa vjerom živi, da vjeri poziva. I kad govorimo o daru vjere, lijepo je na seđdi kada smo najbliži gospodaru, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi, najbliži je rob svome rabbu, gospodaru,
وهو ساجد dok je na seđdi. Da kažemo, ja Rabi, hvala ti što si me uputio. Hvala ti pa ne robujem ničemu prolaznome, robujem tebi koji si vječan. Hvala ti pa, iako će se svi ljudi tebi vratiti, ja sam odlučio, ja sam odlučila da se tebi vratim dok imam pravo na taj izbor i dok imam tu mogućnost izbora da živim onako kako želim. Molim Allaha Đelešanuhu da želimo ono sa čime on zadovoljan. Molim Allaha Đelešanuhu da nas počasti da često se sjećamo Allahovih darova. Često da se sjećamo, jer što više se sjećamo Allahovih darova, više osjećamo zadovoljstvo, više osjećamo smirenost u nama, više osjećamo pouzdanje u Allaha Đelešanuhu da je sve što se dešava za nas u konačnici dobro i da nas Gospodar počasti da posebno među tim darovima, među darovima u koje smo poput ribe u moru i u okeanu u potpunosti uronjeni, da posebno cijenimo blagodat vjeri i da ni jednu blagodat, ma šta vidjeli kod nekoga od blagodati, ne smatramo većim i većom nego ona blagodat koju nam je Allah Dželešanuhu dao. Hvala Allahu koji nas je uputio. Mi zaista ne bi bili upućeni da nije njegove milosti. Molim Gospodara da mi muslimani, muslimanke, razumijemo taj emanet i to povjerenje koje nam je Gospodar dao i da ga prenesemo onako kako nas je naučio Muhammed sallallahu ta'ala alihi wasallam.